Dobar dan, dragi ljudi. Moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu. Hvala vam što ste na mom kanalu i hvala na lijepom druženju u našem dvorištu. Danas ću govoriti o tome kako se druže narcisi, odnosno kako se odnose prema svojim prijateljima, što očekuju od prijatelja, kako se ponašaju na kraju prijateljstva ili kada vi odlučite otići, odnosno zašto oni ne mogu biti sami sa sobom. Dakle, narcisi su ljudi koji trebaju potvrdu izvana i onda će vam se dogoditi u životu da će oni uvijek htjeti nekako biti kao neka zvijezda društva, da će gledati korist, tako da će okupljati ljude oko sebe koji njima pomažu da oni budu važniji, vrijedniji, odnosno da imaju neki status. Ako se odluče narcisi družiti s vama, to znači da su nekako procijenili da vi njima doprinosite njihovom ugledu. Naravno, ako pronađu neke druge ljude koji su im korisni, oni će vas zanemariti pa će ići prema onima koji nešto više znače. U svakom slučaju, ako biraju družiti se s vama koga znate, ne znam, iz djetinjstva ili neku osobu koja je netko u nekoj možda većoj organizaciji ili neka možda zvijezda ili poluzvijezda, oni će uvijek odabrati tu poluzvijezdu prije nego vas. Dakle, oni vam nemaju osjećaj lojalnosti, niti uopće mogu razmišljati u tim kategorijama, nego gledaju uz koga oni bolje izgledaju. Pa onda recimo takvi će vrlo rado, ako imaju novac, slaviti rođendane, organizirat će različite zabave gdje će praktički pozvati ljude ili možda čak i platiti. Ne u onom smislu da ih plate da dođu, nego će ih zadužiti da oni dođu kako bi oni tako pokazali svoj uspjeh. Puno puta vam oni organiziraju život tako da njima ti ljudi nešto koriste. Pa onda, ne znam, nađu zabavu za svog muža ili ženu, zabavu za dijete, zabavu za svoju mamu koja je tu. Dakle, oni vam organiziraju društvo tako da njima bude pogodno i to je njima skroz normalna stvar, čak će vam to vrlo otvoreno i reći, neće im biti sumnjivo da se takve stvari ne treba govoriti, jer se osjećaju skroz normalno da tako funkcioniraju i da tako komuniciraju. Dakle, jako im je važno da budu dio nečega. I ako su nekada u prošlosti imali priliku sjesti na 2 minute s nekom poznatom osobom, oni će pričati o tome kao da su najbolji prijatelji. Pa će vam oni uvijek naglasiti u razgovoru, znaš, jučer kad sam bila s onom liječnicom, ona mi je rekla to, to, to i to, ili moj dobar prijatelj je pjevač kojeg ono naravno vidi jednom u 2 godine slučajno, ali komunicira kao da je najbolji prijatelj pjevač i takve stvari. Dakle, oni vam vole se okružiti ljudima zato što ne mogu podnijeti biti sami, osjećaju se loše jel, kad su sami, onda vole okupiti oko sebe društvo. Ako imaju novac, oni će te ljude častiti, vodit će ih negdje, dakle, htjeće pokazati svu neku svoju raskoš. Međutim, ako su ljudi koji si to ne mogu priuštiti, onda će im, ne znam, skuhat će im lazanje, razumijete, pa će ih dovući sebi, ili će im napraviti, ne znam, tortilju sa svježim sirom, pa će ih isto tako dovući sebi. Nije uopće važno što ko može sebi priuštiti, ali samo zato da netko dođe, odnosno da oni imaju priliku s nekim biti. Dakle, ako već ste naišli na takve ljude, sjetite se da oni itekako gledaju vlastitu korist. Međutim, veliki vam je problem ako vi odlučite otići od njih. Oni će vam to jako zamjeriti. Imaćete veliki problema izvući se iz njihovih ralja. Najvjerojatnije će vas ucjenjivati, a moguće je da će i drugim ljudima pričati grozne stvari o vama. I vrlo vjerojatno izmisliti veliki dio toga. S druge strane, ako oni odluče otići jer su si našli neku bolju i pogodniju osobu, oni će vas samo izignorirati i nestaće iz vašeg života, tada nećete imati problema jer će oni samo zamijeniti društvo. Ono što bi bilo dobro da nađu zaista nekoga s kim će vas zamijeniti, to bi bila idealna stvar, međutim nije baš tako ni lako svakoga zamijeniti. Tako ovaj primjer i u ljubavnim vezama. Dakle, narcis će vas zamijeniti, odnosno otići će od vas bez problema ako nađe kvalitetniji resurs. Međutim, ako ste vi osoba koja je sposobna, koja zarađuje, koja je, ne znam, u nekim okvirima, dakle ljudskim, na nekom nivou koji se smatra jako pozitivnim, odnosno
osoba ste koja doprinosi na različite načine, oni baš ne mogu vrlo lako naći osobu koja će vas zamijeniti i onda vam neće tako lako otići od vas. I to mi je poruka za sve one koji čekaju da oni nađu sebi nekoga pa se oni uklone. Najvjerojatnije neće dok ne nađe se bolja stvar s druge strane. U trenutku kada vi odlučite otići, vi ćete biti najgora osoba na svijetu, najodvratniji prijatelj, netko koji je njih iznevjerio kako bi oni igrali ulogu žrtve, a onda opet privukli pažnju tamo nekih drugih ljudi koji su isto tako ranjeni, onda okupe oko sebe sve one koje ili vas ne vole, ili one koji su nešto slično doživjeli, onda oni zajednički nešto kukaju, ogovaraju, odnosno komentiraju to što se dogodilo. To mi je velika problematika zato što vam oni u prijateljstvu zapravo ne osjećaju ono što je normalno da prijateljstvo jest. A to je posvećenost, lojalnost, iskrenost, dakle neki zajednički interesi. Oni vam to ne osjećaju na takav način, nego gledaju prijatelje kroz to što njima je dobro i što im može poslužiti. Ako ste vi u tom odnosu gledali i imali osjećaje upravo te prijateljske i gledali to na jedan drugačiji pozitivniji način, bit će vam vrlo teško ako oni vas tako napuste. Međutim, budite sretni ako vam se to dogodi. Međutim, ako vi ne budete više mogli izdržati tu njihovu potrebu da budu u centru pažnje ili da budu neko ko je zvijezda društva ili da bude neko ko stalno kuka, ovisi koji je tip narcisa, onda ćete imati problema s njima. Ako ste već imali takvi problema, molim vas da u komentaru ovog videa napišete kakvi su to rastanci bili, što su oni vama radili, što su oni sve u stanju napraviti. Oni vam u pravilu kada se to dogodi ili primijete da se vi polako izvlačite iz njihovih ralja, oni vam već krenu zvati sve one ljude za koje znaju, a znaju iz razgovora s vama, da oni vas možda baš ne vole ili da vi s njima niste dobri. I onda će odmah nazvati osobu koju smatraju da nije vam prijatelj ili prijateljica, i krenut će nekakvu igru olajavanja, igru u kojima će svakako se truditi napraviti neki pakt protiv vas. Dakle, oni su nevjerojatni u tim svojim izmišljanjima i lažima i bez problema će izavrtiti koliko god treba ljudi samo da dođu do onoga što oni hoće, a to je pažnja i potvrda njihove vrijednosti. Dakle, oni ne mogu otići iz prijateljstva, postati sami, malo razmisliti o tome što je uzrok tome, gdje se dogodio taj prekid prijateljstva, ne. Oni će odmah zgrabiti nekoga drugoga ili će početi panično tražiti tu neku drugu osobu koja će vas zamijeniti. Bilo bi dobro da pomalo izlazite iz ralja takvih ljudi, odnosno da ne radite nekakve nagle poteze, posebno ako ne možete podnijeti njihove bezobrazluke poslije. Ako možete, onda super, odmaknite se po kratkom postupku, ali ako znate da nećete to moći izdržati, bilo bi dobro da malo po malo se odmičete. Oni vam ne mogu biti sami zato što sami sa sobom vrlo loše funkcioniraju, vrlo brzo će naći zamjenu. Tako i ako ste u ljubavnom odnosu s narcisom, nemojte misliti da će ta osoba godinama čeznuti za vama, oni to neće. Oni najvjerojatnije već imaju nekoga u pripremi i vrlo brzo nakon vašeg raskida ili nečega oni će se itekako snaći. Vi ćete možda biti u šoku jer će oni kada vi odlučite otići vama plakati možda će vam se svetiti, možda će vas špionirati, možda će se htjeti popraviti, možda će htjeti s vama neki novi početak i to je nešto što oni vrlo često u krug komuniciraju, ali ako budu primijetili da vi to ne želite, vrlo brzo će se oni okrenuti kao da ništa nije bilo i nastaviti svoj život s novim resursom. Ne, znači, ako taj novi resurs njima ne bude bio odgovarajući, odnosno dovoljno kvalitetan, oni će imati više takvih resursa, a ako ne bude mogao se snaći na dobar način, moguće je čak da će i vas kontaktirati, odnosno htjeti s vama obnoviti kontakt, prijateljstvo, vezu ili što god bilo. Neki od njih se jave i nakon 3 do 5 godina bez problema kao da ništa nije bilo, odnosno kao da niste razmijenili nekakve i neugodne i teške riječi, već kao da je najnormalnija situacija na svijetu, kao da se i itekako podrazumijeva da vi tu osobu i dalje želite. Ili kao prijatelja, ili kao neku novu ljubavnu, odnosno novu staru ljubavnu vezu. Takvi ljudi, ako su vam čak napravili nekakav ružan potez u prijateljstvu, njima neće uopće biti problem da vam dođu nakon nekog vremena
i plaću i kažu da su pogriješili, da ste, ne znam, vi ipak bili u pravu, da je njima bilo jako teško bez vas, da eto vas mole za razumijevanje. I onda ako ste vi empatična osoba i osoba dobrog srca, moguće je čak da ćete pomisliti da se ipak netko pokajao. Tako znam jednu koja je pa jednu godinu dana konstantno svima govorila protiv jedne žene s kojom je surađivala, dakle svima gdje god je stigla, vrlo javno i vrlo otvoreno, i onda prva stvar koja se dogodila kada su joj zahladili neki drugi odnosi, nazvala je tu ženu i ispričala joj se i rekla da je ova bila sve u pravu i da je ona kriva što je nije slušala. Naravno, ova je progutala priču i nastavile su ponovno nakon te godine dana pauze iživljavanja i govorenja svih njenih tajnih iz privatnog i poslovnog života. Tako da vam ljudi takvi bez problema to naprave. Njima to nije nikakav problem, oni će to napraviti više puta, čak istim osobama, a na vama je da procijenite hoćete li si to dopustiti. U pravilu nije se baš ugodno družiti s narcisima jer ćete shvatiti da vi njima niste važni. Njima je važna ili vaša pozicija, ili nešto što vi njima možete omogućiti, ili vaš ugled, ili neka vaša pomoć koju vi njima možete dati. Vi kao osoba i ono što bi bilo najnormalnije da razmijenite možda neke svoje detalje iz života, njima to nije važno. To ćete primijetiti na, ne znam, kad sjednete s njima na kavu ili ručak, onda će oni krenuti s tim, evo ja ovo, ja ono, kod mene je ovo, dakle krene vam ta hvalospjevi, gdje su oni, što su oni, kako su oni, zbog čega su oni veličanstveni, zašto su oni najbolji u ovome i onome. I vrlo često znaju komentirati stvari koje su ono upravo njihov manjak, a gdje se osjećaju nelagodno pored vas, i onda te stvari tako znaju vrlo otvoreno komunicirati. Dakle, onda će vam reći da su njihovi odnosi najbolji, njihovi poslovi najbolji, da je sve kod njih najbolje. Sjećam se jedne kolegice koja je meni tako jedan put pričala kako se super snašla na poslu, kako je ono zavrtila šefici, ono sve živo, ono, dakle ona je nju ono obrlatila, kako ona sve napravila super, dakle kako je šefica jede iz ruke i tako. Uglavnom, ono, hvala spjevi o njoj i njenom odnosu. U konačnici je vrlo brzo dobila otkaz. I onda to uopće nije komentirala, nego samo nastavila dalje. Nije čak htjela ni reći, nego se to kasnije saznalo. Tako da, to što vam oni pričaju je u pravilu laž, koja dobro zvuči da bi oni ispali bolji. Ili, ako su ovi, jel, neki ovi povučeni, onda vam to uvijek nekakva tužna priča gdje oni nešto su zakinuti, obespravljeni ili slično, kako bi bili ulozi žrtve i kako biste vi onda zbog toga njima htjeli pomoći, odnosno bili tu uz njih kada je njima teško. Bilo kako bilo, oni vam znaju izmjenjivati te uloge, ovisi s kim se nalaze, i sve što je vama možda sveto njima neće biti, i sve ono što vi mislite da je normalno njima nije normalno. Odnosno, nemojte uopće pokušavati shvatiti zašto se oni ponašaju tako kako se ponašaju. Bilo bi vam najbolje i najmudrije da polako tražite nekakav plan evakuacije od njih, odnosno izlaska iz te cijele priče, bez obzira je li riječ o prijateljskom ili nekakvom poslovnom ili nekom možda ljubavnom odnosu. Oni ne vole, dakle, biti osoba od koje će se nešto tražiti. Ako vi od njih i tražite, oni će uvijek tražiti nešto za uzvrat, tako da ne možete vi njih tu nadjačati, zato što oni unaprijed imaju smišljen plan što će s vama, s kim se druže, zašto se druže, i družit će se s bilo kim. Njima će biti, recimo, ako nemaju s kim popiti kavu, oni će se naći s bilo kojom osobom samo da mogu fotografirati da se nalaze na tom i tom mjestu, da su u krasnom, divnom društvu, a možda osobu stvarno nisu vidjeli godinama i moguće da je stvarno riječ o površnom odnosu, ali da bi dobro ispali na društvenim mrežama, oni će to prikazati kao da su najbolji prijatelji, i to im uopće nije neugodno u smislu što će tada naškrabati, napisati, nego samo da djeluje dobro, jer narod to voli vidjeti njih u prvom planu. Uopće nisu svjesni da neki ljudi to jako dobro razumiju i da neki ljudi znaju o čemu je riječ, ali veliki broj ljudi zaista i ne razumije, i mnogi ljudi padaju na tu veličanstvenost narcisa samo zato što imaju dojam da su to neki ljudi koji su voljeni. I onda vam oni sude, ti koji ne razumiju, jel, po drugim ljudima, pa kaže, znaš, ona ti je bila i s ovim, i s onim, ili on je bio i s tim i tim, pa mora da je super osoba dok toliki ljudi su s njima. Vjerujte, to je sve vrlo nategnuto i to je sve vrlo površno, i oni zapravo nemaju prave prijatelje, a neće nikad ni imati, i zato uvijek i misle da su ostavljeni, napušteni sami, zato što nisu ni sposobni graditi kvalitetne odnose, zato što su eto takvi kakvi jesu.
Dragi moji ljudi, nadam se da vam je ovo bilo korisno. Molim vas da napišete svoje komentare, da pomognete drugima koji se nalaze u sličnim situacijama. Uvijek je to ljekovito i itekako pomaže. Tako da hvala svima koji su do sada komentirali i hvala svima koji su se pretplatili, koji ste kliknuli na ono zvonce da dobijete obavijest o novom videu i obavijest o javljanju uživo. I naravno vidimo se na Akademiji za osobno brendiranje koja nam je u 4. mjesecu. Družimo se kroz 10 školskih sati webinara i naravno možete još uzeti i paket u kombinaciji sa 4 sata individualnih online konzultacija. Ako hočete naplatiti svoja znanja i vještine i hoćete zablistati u svojoj karijeri, bez obzira jeste li negdje zaposleni ili planirate svoj posao ili već imate svoj posao, onda je to prava edukacija za vas. Hvala vam puno, uživajte u danu.